U podgoričkom naselju Drač, u blizini železničke stanice, Vlado Savićević, inače partizanovac po navijačkom opredeljenju, radio je kao šef stanice, rukovodio sa skoro 900 ljudi i odgajao svoja dva sina, od kojih je Goran maštao da bude mašinovođa, a Dejan jurio za loptom sa drugarima po peronu između koloseka. Sve dok fudbalski trener Vaso Ivanović nije pozvao Miška Jankovića, proslavljenog titogradskog boksera, i zamolio ga da mu nađe neko talentovano dete u svom naselju za pionire OFK Titograda. Miško je na motoru odvezao malog Dejana na prvi trening i tako je krenula jedna veličanstvena fudbalska karijera. Skoro pola veka kasnije, podgorički genije i čovjek koji je ispisao istoriju Milana i Crvene zvezde kaže da samo jednom igraču priznaje da je bio bolji fudbaler od njega. Svom komšiji Željku Gašiću, najboljem igraču malog fudbala u istoriji Podgorice. Ovu i mnoge druge urnebesne anegdote poslušajte u novoj epizodi mojih Top 11 sa Dejom Savićevićem.